Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Utrka za Evropski parlament završava danas. Birališta su otvorena i u našoj zemlji gdje državljani Hrvatske mogu glasati za evropske zastupnike. Dragan Čović je, kaže, imao privilegiju da glasa na biračkom mjestu u Orašju u pratnji predsjedavajuće vijeća ministara Borjane Krišto i do predsjedavajuće državnog parlamenta Darijane Filipović. Hrvatski birači danas četvrti put glasaju na izborima za Evropski parlament. Osim 6.500 birališta koja su otvorena u Hrvatskoj, zastupnike za EU parlament biraju i hrvatski državljani u našoj zemlji. Sva birališta u Bosni i Hercegovini otvorena su na vrijeme i glasanje je proteklo bez incidenata, potvrdio je generalni konzul Hrvatske Marko Babić. Izbori protiču na najljepši i najmirniji mogući način. Odziv je nešto manji nego što je bio za parlamentarne izbore za Sabor Republike Hrvatske, ali ljudi dolaze tako da ne možemo biti nezadovoljni s obzirom da je inače slabiji odziv za izbore za EU parlament. Za ove izbore u Bosni i Hercegovini registrovano je oko 100.000 aktivno i prethodno registrovanih hrvatskih birača koji su danas glasali na 7 lokacija. Dragan Čović i Borjana Krišto glasali su u Orašju. Čović je poručio da očekuje da će stanovnici Bosne i Hercegovine prepoznati značaj glasanja za Evropski parlament. Prije svega da danas jesmo u prigodi dati svoj glas za Evropski parlament, što je jedna posebna privilegija za nas u Bosni i Hercegovini. I drago mi je druga svečanost ili taj čin vežemo za Orašje, baš da smo ovih dana bili u prigodi biti ovdje i vidite u kom broju i predsjedateljica vijeća ministara, naša državna zastupnica, zajedno sa brojnim prijateljima, opredijelili smo se i vrlo jasno definirali svoj put i ka Evropskoj uniji. Da nije bilo predsjedateljice vijeća ministara i puno onih koji su pomagali gospodina Plenkovića, teško da bi mi danas otvarali pregovaračke procese ili pripremili se za njih u Bosni i Hercegovini i zbog toga mislimo da je ovo preznačajno za nas i da imamo taj svoj glas u Europskom parlamentu kako smo imali do sada. Vjerujem da će to prepoznati svi žitelji Bosne i Hercegovine koji su opredijeli danas izaći na izbore. Za 12 mjesta u Europskom parlamentu u Hrvatskoj kandidovano je 25 lista, 23 stranačke i dvije nezavisne liste sa ukupno 300 kandidata. Izbori za Europski parlament započeli su u četvrtak u Nizozemskoj. Birališta su otvorena do 19 sati, do kada je na snazi i dvodnevna izborna šutnja. Prvi izborni rezultati bit će poznati u 23 sata nakon što se zatvore biračka mjesta u Italiji.